sadašnji Paulinum je drugi po redu. Paulinum kao gimnazija i kao sjemenište, to znači kolegij, internat, je otvoren u školskoj godini 1962. natrijeđa. Od tada, dakle, uzastopce, neprekidno 50 godina djeluje. I upravo u ovoj školskoj godini se sjećamo 50. obljetnice postojanja gimnazije Paulinuma. Ova gimnazija je jedina katolička gimnazija sa internatom u Republici Srbiji. Gimnazija je jezična gimnazija klasičnog smjera, ima 4 razreda. I u gimnaziji govorimo, upotrebljavamo materinske jezike, dakle to dvojezična gimnazija, govorimo hrvatski i govorimo mađarski. Uz ostale predmete koje sve uče učenici, ali akcenat je dakle na materinskim jezicima, na latinskom jeziku i na povijesti i historiji. To znači gimnazija priprema učenike prije svega za filozofske, teološke studije, zatim za klasične jezike i za povijest, za historiju. Tijekom 50 godina, svakako da, kao i svaka druga institucija, škola, internat, da, dakle, naša škola imala svoje teškoće, imala je padove, imala je i lijepe svjetle točke i uzdignuća i moramo kazati da je to ipak jedna velika stvar što u onim teškim vremenima, kada je onodobno otvoreno, pa do danas, do 50 godina ipak uzastopce djelovala škola i internat bez prekida i sad svakako zadnjim godinama je opet lakše i gledamo još unaprijed da će nam biti još bolje i bolje, jer vi to znate, sigurno ste čuli, upoznati ste s tim, da ovakve crkvene škole za vrijeme jednog partijskog sistema, kažem komunizma, su bile prešutno samo ove škole priznate. Dakle, javno zapravo nisu, ali eto, unatoč toga kažem da smo neprekidno škola djeluje i radi, a od 2000. je promjena, pogotovo naša škola od 2004. godine ima potpuno akreditaciju i znanje, čak uz to da sad i država pomaže, dakle sufinancira školu. Sada ako gledamo 50 godina, to je sigurno da pola stoljeća i da ipak to mnogo znači, jer u ova pola stoljeća, pošto je ova jedna mala gimnazija i specijalna, da možemo kazati i stručna, jer je klasični smjer, to nije za široke mase, za sve učenike i tako dalje, to je jedna opća gimnazija ili možda gimnazija jezičnog, modernih jezika, a bilo je preko 2000 koji su upisali, a preko 2200-300 koji su do sada, točne podatke ne mogu sad kazati jer to bi trebalo pogledati, ali to je jako lijepo i dobro i mi smo jako zadovoljni radi toga što koji god su kod nas završili, maturirali, svi su postali intelektualci. Svi su nastavili studije i završili svoje studije, prije svega kao svećenici, a ako gledamo te teološke studije, onda se dičimo s time da samo u 50 godina koje druge velike škole nisu dali, mi smo 4 biskupa već odvojili, dali, izašli su 4 biskupa iz ove škole, a zatim ostali intelektualci koji su bilo pravnici, bilo liječnici, bilo diplomati ili vjeroučitelji, misionari, kantori itd. Dakle, ima svega. Ne samo ovdje, dakle od svakog poziva, ne samo ovdje u Vojvodini ili u Srbiji i na užim prostorima Europe, nego izvan Europe. Također su naši učenici koje diče i hvale se i jako su zahvalni što su bili u Paulinu. A to je upravo radi toga što su dobre temelje dobili, kao što sam rekao, zato što je mala škola i zato što su se trudili isto da se uključe i zatim što mi imamo uistinu dobre stručne profesore i dobre odgojitelje i onda to je plod, a to je nama, kao eto, upravi škole i Paulinu za diku, što naši učenici uopće da su se dobro snašli
i da eto predstavljaju ime Paulinova, da tako kažem, ne samo ovdje kod nas u Europi, nego po cijelom svijetu. Hvala vam gospodinu rektoru.